Peppa Pig. Pepine zaigrane priče. Dan na snijegu. Divan je sunčan dan na snijegu. Peppa i njezina obitelj idu na skijanje. Najprije se moraju popeti ski liftom na vrh snježne planine. Čini se prilično visoko, reče tata. Tata baš ne voli velike visine. Svi su se ukrcali na ski lift. Ovo je zabavno. Vikne Peppa i zapjeva pjesmicu. Idemo visoko, snijeg je svuda okolo. Tati vožnja nije baš zabavna. Ne sviđa mu se kako ski lift zvuči i zuji. Na vrhu snježne planine tata ispadne sa ski lifta ravno u snijeg. Jesi li dobro, tatice? Vikne Peppa. Dobro sam, Peppa. Hajde, vodimo vas u školu skijanja. Gospođa Gizela učiteljica je skijanja. Peppa, George i njegovi prijatelji uče kako krenuti i stati. Jupi, skijanje je zabavno. Viče Peppa dok se spuštaju dječjom stazom. Gospođo Gizela, možemo li sada vidjeti kako vi skijate? Upita Peppa. Pa ne znam, odgovori učiteljica. Molimo vas! Viknu svi u glas. Dobro onda, pristane gospođa Gizela. Gospođa Gizela izvela je sjajan skok na skijama. Svi plješću i navijaju. To je bilo sjajno! Hvala, Peppa, odvrati gospođa Gizela. Bila sam svjetska prvakinja u skijanju i osvojila sam ovaj pehar. Svi su iznenađeni. Čija mama ili tata žele probati spust? Upita gospođa Gizela. Ja, javi se Pepina mama. Kamo vodi ova staza? Nizbrdo, poviče gospođa Gizela. Pomoć, gdje su kočnice? Poviče Pepina mama. Ne može se zaustaviti, poviče tata. Idemo je sustići autobusom. Mama se spustila niz planinu sve do ulice s trgovinama. Mičite se! Mama viče i juri na skijama nevjerojatnom brzinom. Uskoro su svi sustigli Pepinu mamu. Zabila se u hrpu snijega. Mama se pretvorila u Snjegovića koji hoda i govori. Nasmije se Peppa. Još nikada nisam vidjela da netko tako dobro skija, reče gospođa Gizela. Gospođo, zaslužili ste ovaj pehar. Svi navijaju dok gospođa Gizela uručuje pehar Pepinoj mami. Hura! Poviče Peppa. Moja mama je prvakinja u skijanju.